Grgurevska proslava obitelji Panđić, vlasnika kompleksa ugostiteljskih objekata Zlatni Lug, najprepoznatljivija je proslava Grgureve u Požeštini. Naime, 12. ožujka 1688. godine, fra Luka Ibrišimović oslobodio je Požegu od turske okupacije. Stoga se na brojnim lokacijama uspomen na taj događaj obilježava Dan grada. Na proslavu Grgureve obitelji Panđić, koja je organizirana u ribarskoj kući u Jemovačkom lugu, došlo je više od 1000 ljudi. Dok bude mene, bit će i Grgureva, to jest bit će fešte kod nas. A i nadam se da će moja djeca to nastaviti, nego ne da se nadam, nego sam siguran da će to biti. Evo i danas smo dobili jedan podstrijeh, što kaže vjetar u leđa, dobili smo kolektivnu nagradu za Zlatni Lug. Znači, vidi se da radimo u dobrom smjeru i da je turizam taj koji će biti prepoznatljiv u budućnosti u Požeštini. Evo, kolektivna nagrada grada Požege, nama je izuzetno drago što je grad dodijelio nama baš tu nagradu, jer se pokazalo i dokazalo da smo, znači, ovih 12 godina mi, kompletan naš tim Zlatni Lug, naša obitelj, mukotrpno radili i uložili svoja vlastita sredstva u cijelu priču i nadam se da je ovo tek početak ovakvih stvari i stvarno nam je izuzetno drago. Brojni gosti iz svih dijelova Hrvatske, ali i svijeta, uživali su u atmosferi, kvalitetnoj kapljici te vrhunskoj i raznolikoj gastronomskoj ponudi. Ovo je predivna zemlja, prekrasno je biti ovdje. Ljudi su jako ljubazni i sviđa nam se ovdašnja kultura. Došli smo ovdje kako bi iskusili sve vaše običaje. Ovdje sam prvi put, a rečeno mi je da je Zlatni Lug čarobno mjesto i drago mi je da imam priliku to doživjeti. Iz godine u godinu raste i jako nam je drago što se svake godine veliki broj ljudi odazove našoj proslavi povodom Dana grada Požege. Pa ovo je predivno, ovo je stvarno prelijepo, za svaku pohvalu, lijepo druženje, evo i vrijeme nas je poslužilo, stvarno lijepo. Kako ste zadovoljni za sad s ovim našim kulinarskim ponudama Slavonije i slavonskim vinom? Ajoj, predivno, nema šta nije dobro, sve je super, sve je vrhunsko, od pića, ića, pa sve dalje. To je manje više sve stara tradicionalna naša slavonska kuhinja, gosti su već s tim jako zadovoljni, pa zašto mijenjati, jel da, nešto što je dobro. Evo, što bi rekao ugostiteljstvo Zlatni Lug, jel svake godine i po broju gosti ovdje, jel to neki odraz i napredovanja nekog i nade u kontinentalni turizam? Pa evo, našom nekakvom računicom ima napredovanja, hvala Bogu, zadnji par godina smo malo to i krenuli više promovirati se i pokazalo se, neki rezultati su već došli, a nadamo se da će to ići još na više, jel da. Na meniju su se našli, pored ostalog, vepar na ražnju i vinogradarski ćevap. Vi ste tu glavni zaduženi majstor, recite nam prvo za divlje svinje, u čemu je tajna, kako se njih mora peći da to bude dobro na kraju? Pa špekanje prije toga sve i onda i sa slaninom našpekamo i jabuke, a ovo gore vinogradarski, to je teletina, povrće, slanina domaća i svinjetna vratina i plečke. A osim tradicionalnih slavonskih proizvoda, brojni gosti radili su i nešto drugačije specijalitete. Ovdje se kuha raštika, recite nam nešto o toj iznimno zdravoj biljci, povrću. To je jedina biljka koja može živjeti u Hercegovini, nigdje na drugom. Ali može živjeti, ali je, ne može biti ukusa. Koje... Evo recite, kako se radi sad ova, kako bi već rekli? Obariti i staviti meso suvo, voda i kuha. Kad se počne raspadati, zgusne se, to bi bilo to i par krompira. Koja riba se ovdje peče na ovoj slavonskoj zabavi i zašto po vama treba tu biti i ribe? Pa čujte, to je bijela savska riba koju smo mi sami ulovili, sami očistili, evo sad i sami pečemo, a nadamo se da nećemo sami jest. Mi to pečemo u svinjskoj masti, znači mora biti dosta malo duboka masnoća, riba se malo nasicka ovako sa strane, da ove kosti se zapeku i spekunak se jede normalno, nema ni kosti ni ništa. Znači nema čak ni ribe bez svinje? Naravno. Jer svinjska slanina i riba, to se jako dobro slaže. Recite, što vi radite ovdje, kako bi nazvali ovo ukrašavanje voća sa cvijećem? Ovo je jedna disciplina što se zove carving, dekoracija u voću i povrću. Znači, ovo nam je glavna baza o kojoj ćemo stavljati voće i povrće za ukrašavanje švedskih stolova i raznih domjenaka. Ova godina je posebna za vrijednu obitelj Panđić i zato što će tvrtka Ales D.O.O. u njihovom vlasništvu napuniti 25 godina postojanja. Stoga je s danom 12. ožujkom organizirana i bogata nagradna igra.
Potrebno je u njihovom trgovačkom centru kupiti proizvod minimalne vrijednosti 50 kuna, na poleđini računa napisati podatke te ubaciti u za to predviđenu kutiju. Nagradna igra traje do 15. studenog. Povodom toga dijelimo 25 nagrada, od kojih je prva velika nagrada automobil Dacia Duster. I želimo ovom prilikom pozvati sve kupce, prijašnje i nove potencijalne, da svakako sudjeluju u nagradnoj igri. 25 godina prošlo, živimo, evo, u zahvalu svim našim građanima širom Požeštine, okolice, Broda, u krugu od 100 km možemo reći, a i onima koji su kupovali preko web shopa kod nas, možemo reći samo jedno veliko hvala. I evo, ova nagradna igra koju smo organizirali, vrijednost nagrada je nekakvi 160-70 tisuća kuna, od toga je jedan auto. Ja se nadam da će otići u prave ruke onom koji ga treba, jer za prošlu nagradnu igru otišlo je definitivno u ruke osobe koja je napravila puno kilometara i prezentirala naše sponzore koji su bili uključeni u tu igru, i normalno i Alis kao nosioca i nagradne igre. Da nije bilo Alisa, naravno ne bi bilo ni Zlatnog luga. To je prije nekakvih 12 godina, ajmo reći, obiteljska ideja je postojala već dugo i malo po malo smo to krenuli, radili. Ajmo reći, nekako stihijski je krenulo, ali sad se pretvorilo jednu ozbiljnu priču i mislim da to je jedno središte turizma u Požeštini i u Požeško-slavonskoj županiji, a mislim da ćemo biti jedno središte u cijeloj Slavoniji, Baranji i Srijemu. Ali ste napuni 25 godina, evo, što to vama znači kao bivšem radniku? Jako puno mi znači i drago mi je, evo, čuo sam da su danas i dobili nekakvu nagradu i stvarno su zaslužili to. Jel, trude se, sjeća mi se od samog početka njihovog starta u ovom radu i divim se tim ljudima koliko su to zajednički sa obitelji puno uspjeli sve. Ovo sve nije kraj pozitivnih stvari za ugostiteljski projekt Zlatni lug, jer prije nekoliko dana stiglo je još jedno veliko priznanje od strane Gastronauta, najveće hrvatske baze restorana i recepata. Prije dva dana smo dobili dopis u kojem u izboru udruženja koji se bavi već 25 godina izborom najboljih restorana u Hrvatskoj, na bazi 2500 ispitanika, to jest 2500 restorana, mi smo uvršteni među 100 vodećih restorana u Hrvatskoj. Jedna velika hvala i mislim da ćemo ići još i dalje, što kaže da promoviramo Požeštinu, promoviramo Zlatni log širom ne Hrvatske nego i Europe. Uz zvukove grguretskog topa, vrhunske delicije, dobro društvo i tamburaše, proslava se nastavila do ranih jutarnjih sati.